I kada pomislite da nema nade, Bog vam pošalje znak da vidite kako vas je čuo. Redovita fizička aktivnost i uravnotežena prehrana su navike koje vode ka zadovoljstvu i dobro zdravlju. I većina ljudi to zna. No što da radimo kada bolest nije prisutna u nekom određenom dijelu tijela? Što se događa kada su patnja i tjeskoba na nekom neodređenom mjestu u nama? Tko se nije osjetio slomljenim zbog brojnih obaveza, nesposoban nositi se s toliko toga odjednom? Tko nije osjetio krivnju i borio se protiv ovisnosti? Tko nije poželio dići ruke od svega i odletjeti na pusti otok? U ovom trenutku milijuni pate od posljedice tjeskobe, stresa i depresije. Ovi problemi postaju sve češći u ovom uznemirenom, zahtjevnom i dozorientiranom svijetu. Mnogi tragaju za rješenjem, ali ne uspijevaju ga naći. Ako vi ili neko od onih koje poznajete imate probleme, ova priča je prvi korak na putu koji vodi usmireniji život, obnovu i izlječenje. Za vas mi molimo Boga da na svakom priči otkrijete moć nade. I kada pomislite da nade nema, Bog vam pošalje znak da vidite kako vas On čuje i čuva. Za one koji su željeli znati, a nisu imali koga pitati.